18 sati i 30 minuta, poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u još jedan dnevnik Plave Vinkovačka televizije, a ovo su vijesti koje smo pripremili danas za vas. Međunarodni je dan priziva savjesti. Na njega se mogu pozvati vojnici, liječnici, medicinske sestre, stomatolozi, zdravstveni i nezdravstveni radnici. Naravno da priziv savjesti se odnosi na čitavi niz postupaka kad govorimo o našem području iz medicine i biomedicine, ali evo najčešće ga vežu, mislim da ipak to isto tako ne opravda samo za prekid trudnoće. Grad Osijek uveo je novu demografsku mjeru za 7200 učenika svojih osnovnih škola, vrijednu 1,2 milijuna eura. Između ostalog, riječ je i o besplatnim radnim bilježnicama i školskom materijalu. Također je Osijek reorganizacijom postojećih prostora osigurao 500 dodatnih vrtićkih mjesta, odnosno na 2021. godinu za svu našu djecu. To bi bio ekvivalent izgradnje 5 novih vrtića. Osnovna škola Nikole Tesle u Mirkovcima partner je na zanimljivom projektu EUVIZIA, čiji je nositelj Proni centar. U okviru projektnih aktivnosti danas je upriličen javni događaj EUVIZIA. Danas je Međunarodni dan obitelji, no i Međunarodni dan priziva savjesti. Ovo pravo uglavnom se veže uz medicinu, a na njega se mogu pozvati liječnici, medicinske sestre, stomatolozi, zdravstveni i nezdravstveni radnici koji sudjeluju u postupcima medicinski potpomognute oplodnje. Ipak pravo na priziv savjesti najčešće se spominje u kontekstu prekida trudnoće. U tjednu kada je i u Vinkovcima najavljeno održavanje hoda za život, provjerili smo što o svemu kažu građani, a i koliko se pravo na priziv savjesti koristi u Vinkovačkoj bolnici. Pravo, sloboda i odluka pojedinca da izvrši ili odbije izvršiti radnju koja se protivi njegovoj savjesti i njegovim etičkim, moralnim i vjerskim uvjerenjima, to bi ukratko bio priziv savjesti. Mogu ga koristiti vojnici, te liječnici i medicinske sestre. Ipak najviše se spominje u kontekstu pobačaja. Proglašenje ovoga dana na međunarodnoj razini svjedoči da je ovo pravo ugroženo, danas vjerojatno kao malo kad u povijesti. Stoga i ovim putem izražavamo podršku svim liječnicima, medicinskim sestrama i farmaceutima koji u svome radu brinu o oba svoja pacijenta, i o majci i o nerođenome djetetu. Kao i u većini bolnica, priziv savjesti i u Vinkovačkoj bolnici najčešće se koristi na odjelu ginekologije i opstreticije. Ja mislim da priziv savjesti je dobra stvar. Zašto? Zato što već nemamo djece, još ako ih sklanjamo, ne znam di nam je savjest. Naravno da priziv savjesti se odnosi na čitavi niz postupaka kad govorimo o našem području iz medicine i biomedicine, ali evo najčešće ga vežu, mislim da ipak to isto tako neopravdano samo za prekid trudnoće. Ne postoji pravo na prekid života nevinog djeteta u majčinoj utrobi. Postoji samo pravo na život. Postoji i pravo na pobačaj. U Hrvatskoj je regulirano Ustavom i zakonom po kojemu žene imaju pravo samostalno odlučiti hoće li rađati ili neće. To uključuje i pravo na prekid trudnoće na ženin zahtjev do 10. tjedna trudnoće, računajući od dana začeća. Kolege imaju, odlučili su se za priziv savjesti i onda mi to imamo riješeno na drugi način. No? Na koji način sada rješava to s obzirom da evo... Onako što je u sklopu zakonskih naputaka i tako dalje, da onda osiguramo za određene te zahvate osobu koja nema priznica. Što se tiče pobačaja, ja sam da je to slobodno odluka onaj ko
nosi plod. Mislim da svaka žena ima pravo odlučivati o svom životu što hoće. A mislim da svako ima svoj izbor. U oči Međunarodnog dana priziva savjesti na svom Instagram profilu oglasila se i Severina. Pozvala je pratitelje da potpišu Evropsku građansku inicijativu koja se zalaže da se svakoj stanovnici Evropske unije osigura pravo na besplatan i siguran pobačaj. Znaš li da se u Hrvatskoj svaki drugi ginekolog poziva na priziv savjesti? Da u 5 od 6 slavonskih bolnica nije moguć prekid trudnoće, premda država zakonom jamči to pravo. Znaš li da pobačaj košta gotovo polovicu prosječne hrvatske plaće, a na primjer u Sloveniji je besplatan? Mislim da svako imamo pravo sami odlučiti o svom tijelu i donijeti odluke vezano za to. S druge strane, u Vinkovcima se u subotu održava Hod za život, podržavate li to? I jedno i drugo. Za mene je opcija, sve ovisi o nama, o našoj savjesti, onom kako želimo živjeti, šta želimo odlučiti o sebi, svom životu i svom tijelu. Subota u Vinkovcima, Hod za život, podržavate li to? Da, da. Mi se u ovoj inicijativi zalažemo da država, društvo da konkretnu pomoć majkama, ženama koje su trudne i nalaze se u teškoj situaciji, a ne da im se prekid trudnoće nudi kao jedini izlaz iz takve situacije. Tema priziva savjesti uvijek je aktualna, kao i tema o pravima žena na pobačaj. Hoće li se još dodatno aktualizirati formiranjem nove vlade, ako uzmemo u obzir svjetonazor i stajališta Domovinskog pokreta, ostaje vidjeti. Djeca su temelj svakog društva. Ona su nositelji budućnosti, a kvalitetan život i obrazovanje su nužni kako bi se najmlađi članovi društva mogli razvijati. To je prepoznao i osječki gradonačelnik Ivan Radić, koji je predstavio nove demografske mjere. Grad Osijek uveo je novu mjeru za 7200 svojih učenika u osnovnim školama. Riječ je o besplatnim radnim bilježnicama, atlasima, mapama za likovni i kutijama za tehnički, koje će se na klupama osječkih osnovaca naći već na početku nove školske godine. Osječani tako mogu očekivati uštede na kupovini materijala za svoje osnovnoškolce. A što sve očekuje stanovnike grada na Dravi, mogle se čuti na današnjoj konferenciji za medije. Glavna mjera najavljena na konferenciji za medije odnosi se na 7200 osnovnoškolaca s područja grada Osijeka. Riječ je o besplatnim radnim bilježnicama, atlasima, mapama za likovni i kutijama za tehnički, koji će na klupama osječkih osnovnoškolaca se pojaviti već naći ove jeseni na početku nove školske godine. Za ovu mjeru grad Osijek je osigurao u svom proračunu 1 200 000 €. Značajno je to rasterećenje kućnog proračuna svim osječkim roditeljima. Za osječku obitelj s jednim djetetom koje pohađa prvi razred osnovne škole, to znači ušteda u kućnom budžetu od 68 € i 90 centi. Drugi primjer je obitelj s dvoje djece koja pohađaju 5. i 8. razred osnovne škole. Za njih je ušteda to u iznosu od 379 € i 30 centi. Grad Osijek do sada je uspješno realizirao 10 demografskih mjera koje su pozitivno utjecale na povećanje plaća, ali i na kvalitetu života pored Drave. Osijek je jedini od 4 najveća hrvatska grada koji nije povećavao stopu prireza na dohodak nakon ukidanja prireza koji je iznosio 13%. Druga provedena mjera odnosila se na naknadu za opremu novorođenog djeteta, koja sada iznosi 350 €, što je povećanje od 30% u odnosu na prošlu godinu. Reorganizacija vrtića i vrtićkih mjesta također je dala izvrsne rezultate. Također je Osijek reorganizacijom postojećih prostora osigurao 500 dodatnih vrtićkih mjesta odnosno na 2021. godinu za svu našu djecu. To bi bio ekvivalent izgradnji 5 novih vrtića. Istaknuo je kako je Osijek 2021. godine imao 246 odgojiteljica, a da ih u ovoj godini ima 361, te da su u ovoj pedagoškoj godini upisana sva djeca starija od 4 godine, kao i sva djeca oba zaposlena roditelja.
No to nije kraj realiziranim mjerama po pitanju predškolskog odgoja. Značajno smo povećali proračunska izdvajanja za vrtiće. Ona su 2021. godine iznosila 5,5 milijuna eura, u ovom trenutku iznose 9,5 milijuna eura, a ono što mogu najaviti, s obzirom da će gradsko vijeće biti do kraja svibnja ovoga mjeseca, prijedlog će biti da rebalansom ta sredstva još dodatno rastu, tako da će iznositi u prijedlogu 11,6 milijuna eura za vrtiće. Cijena vrtića u Osijeku nije rasla unatoč velikom povećanju troškova, navodi Radić. Ekonomska cijena je 318,40 €, a cijena koju plaćaju roditelji iznosi 84,94 €, što je razlika u odnosu na ekonomsku cijenu 233,46 € i tu razliku plaća grad Osijek. Od novih mjera najavljena je gradnja novih vrtića. Ja bih kao najvažnije demografske mjere u narednom periodu koji je pred nama svakako izdvojio da gradimo 3 nova vrtića i nadograđujemo 2, čime ćemo osigurati za više od 400 djece upise u vrtiće. Govorimo o vrijednostima 6,5 milijuna eura, od čega je čak 4,2 milijuna eura bespovratnih sredstava. Osječki gradonačelnik najavio je novi početak. Kroz poreznu politiku, kroz gospodarske i demografske mjere, grad Osijek postaje sve poželjnije mjesto za život, postaje sve više konkurentniji grad u odnosu na druge hrvatske gradove. Zato bih ja umjesto kraja ove tiskovne konferencije najavio novi početak, a to je dobrodošli u Osijek. I za kraj, Osijek je grad djece i grad za djecu. A u nastavku dnevnika ćemo do Mirkovačke osnovne škole Nikole Tesle, koja je partner na zanimljivom projektu pod nazivom EU-vizija, čiji je nositelj Proni centar. U okviru projektnih aktivnosti danas je upriličen javni događaj EU-vizija, tijekom kojeg su uz ostale sadržaje predstavljeni učenički radovi nastali na radionicama. A škola je u svom podcastu ugostila i bivšu učenicu škole, spisateljicu Anamariju Tenđera. Fotografija govori tisuću riječi, često je korištena izreka koja je još jednom potvrđena i objektivima učenika 6. i 7. razreda osnovne škole Nikole Tesle. Izložba koja uz efektne naslove aktualizira primjerice iseljavanje stanovništva, ali prezentira svijet kroz oči djece, nastala je u okviru projekta EU-vizija. Projekt je koncipiran za učenike 6. i 7. razreda, one su neka ciljna skupina, ali naravno, svi učenici i svi roditelji naših učenika su dobrodošli za sudjelovanje u projektu. Radili su razne tehnike kako bi zapravo prikazali aktivizam mladih u zajednici i kako bismo na svojevrstan način promovirali europske vrijednosti. Projekt EU-vizija namijenjen je zapravo donošenju EU vrijednosti u male i najmanje zajednice, gdje se možda toliko ne priča o nekakvim elementima koji su jako važni za nekakva demokratska društva, ali isto tako i za vrijednosti koje su poput solidarnosti, jednakosti, uključivosti, ljudskih prava itd. Kojima je posvećena druga izložba također postavljena u okviru javnog događaja EU-vizija, kako je bio naziv završnog održanog programa, a koji je obuhvatio i putujuću izložbu učenika škole za primijenjene umjetnosti, nastalu kao podršku mladima koji se bore s mentalnim poteškoćama. Uz izložbe tijekom otvorenja javnog događaja predstavljene su i druge aktivnosti u kojima su učenici kroz projekt sudjelovali. U prvom dijelu smo se bavili radionicama po školama. Ukupno smo proveli 30 radionica koje su se ticale izrade fotovoice poruka. To je jedan govor kroz fotografiju, storytelling metode koja je izuzetna za različite stvari, uključujući i terapijski rad. I treća stvar je bila digitalne priče u obliku video vinjeta koje su onda učenici snimali, radili scenarije i isto tako na teme jednakosti, solidarnosti, svih EU vrijednosti, u stvari kreirali jedne male video vinjete kao isto tako jedne video poruke. Učenicima su se aktivnosti iznimno svidjele. Meni je to zanimljivo jer većinom odnosi se o stvarima koje ja volim raditi. Naprimjer, slikanje, muzika i sviranje. Jako je zanimljivo, više je kreativno i pomaže u razvijanju, znači mašte i jako mi se sviđa, predivna radionica. Pokazali su svoju kreativnu stranu, a opet zadovoljili smo i potrebe projekta i nadam se da ćemo imati neke učinke
svega ovoga i sudjelovanjem u ovom projektu i dalje. Što je i bila svrha projekta, promovirati kreativne i inovativne metode koje se na koncu mogu uklopiti u nastavnu praksu. Ono što nam je želja bila projektom jeste upravo potaknuti ove rasprave i negdje omogućiti primarno učenicima, ali i nastavnicima u školama, kroz nove metode da zapravo obrađuju teme koje su od nekakve društvene važnosti. Partneri na projektu su škole s područja Vukovarsko-srijemske i Osječko-baranjske županije. 9 škola, 8 osnovnih i jedna srednja škola koje su raspoređene u Osječko-baranjskoj i Vukovarsko-srijemskoj županiji. Proveli smo evo u 9 škola različiti koncepte radionica i mogu reći da su primarno učenici, ali i sami nastavnici jako dobro reagirali na same metode. Kroz kreativni alat uvijek je bolje obraditi neku temu, učenicima je dinamičnije, zanimljivije i nekako se najviše povežu s onim što sami učine. A nakon što su predstavljene projektne aktivnosti, predstavljena je i posebna gošća, bivša učenica škole, koja je danas uspješna i u pisanju i u izdavaštvu. Napisala sam par svojih knjiga, prva je objavljena prije, sad bih već rekla 7 godina. Nakon toga sam zapravo pokrenula priču gdje sam odlučila ostvarivati san i drugih ljudi, a ne samo svoj, tako da sam otvorila izdavačku kuću koju vodimo moj partner i ja. To je sad već postao klišej, samo vjerovati u sebe, gurati, ne odustajati, ali tako stvarno je, tako da želim zapravo još biti još jedan primjer koji će pokazati da to stvarno je tako. Svoje poruke prenijela je i tijekom uživo emitiranog školskog podcasta, baš kao i njezin prethodnik. Također bivši učenik škole, stand-up komičar Goran Vinčić, koji je bio gost prvog podcasta u okviru projekta. Inače, Eurovizija je treći zajednički projekt Proni centra i Mirkovačke osnovne škole. Započeo je u rujnu prošle godine, traje 14 mjeseci, apliciran je i odobren od strane Zaklade Slagalica, a financijski podržan kroz Impacts for Values, slovensko-hrvatski program podrške organizacijama civilnog društva koje svojim djelovanjem promiču i štite europske vrijednosti. Policijski službenici postaje granične policije Bajakovo. Jučer su u jutarnjim satima na graničnom prijelazu Bajakovo kontrolirali 27-godišnjeg državljanina Kosova, koji je prikrivajući identitet pokušao nezakonito ući u Republiku Hrvatsku. Prilikom granične kontrole na uvid je dao putovnicu Kosova, no policijski službenici su posumnjali kako se za prelazak državne granice koristi putnom ispravom izdanom na ime druge osobe. Provedenim kriminalističkim istraživanjem utvrđen je njegov identitet te da je za njega u Schengenskom informacijskom sustavu izdano upozorenje u svrhu zabrane ulaska. Zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela zlouporabe osobne isprave protiv 27-godišnjaka je podnesena kaznena prijava nadležnom državnom odvjetništvu, dok je nad istim proveden i postupak sukladno zakonu o strancima. Dugi niz godina obitelj Medvidović iz Sikirevaca bavi se konjogojstvom. Vlasnici su ergele u kojoj je 30 lipicanaca. Prije 5 godina odlučili su se pokrenuti uzgoj bukovača jer samo od uzgoja konja, kažu, nisu mogli živjeti. Danas, pogledom u retrovizor, Antun i Martina kažu bio je to dobar potez i da su lipicanci i bukovače savršen spoj. Kao supstrat za rast gljiva koriste stajnjak kojeg proizvedu na svojoj ergeli. Više u nastavku. Konji su ljubav, a bukovače sve ono što od konja, držeći ih godinama, nisu mogli ostvariti, egzistenciju. Zvuči pomalo grubo, ali realno. S obzirom da imamo i konje i stanjak i ovo ono, sve skupa došli smo na nekakvu ideju da počnemo s proizvodnjom gljiva. U jednoj hali imamo cijelu liniju za proizvod supstrata gdje imamo termotunel u kojeg stane 25 tona supstrata, u jednoj turi se odradi. A iz njega znači izađe oko 1200 do 1300 ovih vreća. S odmakom od 5 godina oboje Medvidovića i Martina i Antun drže da su dobro procijenili i da im se poveznica lipicanaca i bukovača pokazala kao savršen spoj. Pa odmah smo krenuli sa 1000 vreća, sad imamo 1100, ali evo planiramo još jedan prostor praviti i potražnja je
dosta velika. Pa evo sad imamo dvije ove komore, znači pripremljene gdje gljive rastu, to je znači otprilike negdje 200 kvadrata prostora. Sve sami u biti proizvodimo, osim micelija, miceli nabavljamo. Ali evo, nikad se ne zna ako bude da i to sami proizvodimo. Kada ih berete? Pa većinom predvečer, popodne. Prodaja je riječ koja je kod ove obitelji ugrađena u svakodnevnicu. Jedino je mijenjaju zavisno od gradova gdje odvoze bukovača na prodaju. Imaju stalne kupce kojima ih dostavljaju, a i tržnice kao trbuh svakog grada pokazale su se kao odlično mjesto za prodaju. Od samog sijanja treba jedno 20-25 dana da bi one krenule. A kad krenu, one ono što kažu rastu ko gljive. Znači kroz par dana ne možeš vjerovati da je već, za 5 dana je znači ovaj prekrasan cvijet. Doslovno iskoriste sve, jer iz njihove proizvodnje izlazi i humus kojeg također nude tržištu. Kad gljive izberemo, ponovo taj ostatce vraćamo tamo na farmi i skladištimo, jel, skupa sa konjskim stajnjakom i to miješamo. To ima svoj proces isto određen i onda iz njega proizvodimo humus, jel, praktički organsko gnojivo za vrtove, bašće, voćnjake, vinograde, znači predobro je za sve, za svu poljoprivrednu proizvodnju. Tako da praktički mi u cijeloj priči doslovce nemamo otpada. A konji? Oni su, kaže Antun, u njegovom genetskom kodu. Otac ga je naučio da se ništa ne može stvoriti preko noći i da se često mora zapeti da bi se pokupile tek mrvice. On i Martina po istom receptu uče svojih četvero djece. Kada nisu s konjima, onda su u gljivama. Svi rade i 24 sata im je premalo. No ono što je najvažnije, ostali su i u onim teškim vremenima pronašli način kako ih prebroditi i život graditi na sikirevačkim temeljima koja su dovoljno čvrsta da mogu izdržati sve generacije koje dolaze. Gotovo smo na samom kraju našeg večerašnjeg dnevnika, poštovani gledatelji. Podsjećamo još na najvažnije današnje vijesti. Međunarodni je dan priziva savjesti. Na njega se mogu pozvati vojnici, liječnici, medicinske sestre, stomatolozi, zdravstveni i nezdravstveni radnici. Naravno da priziv savjesti se ne odnosi na čitavi niz postupaka kad govorimo o našem području iz medicine i biomedicine, jel? Ali evo najčešće ga vežu, mislim da ipak to isto tako ne opravda samo za prekid trudnoće. Grad Osijek uveo je novu demografsku mjeru za 7200 učenika svojih osnovnih škola, vrijednu 1,2 milijuna eura. Između ostalog, riječ je i o besplatnim radnim bilježnicama i školskom materijalu. Također je Osijek reorganizacijom postojećih prostora osigurao 500 dodatnih vrtićkih mjesta odnosno na 2021. godinu za svu našu djecu. To bi bio ekvivalent izgradnje 5 novih vrtića. Osnovna škola Nikole Tesle u Mirkovcima partner je na zanimljivom projektu EU-Vizija, čiji je nositelj Proni centar. U okviru projektnih aktivnosti danas je upriličen javni događaj EU-Vizija. I dnevnik je gotov, poštovani gledatelji. Podsjetimo, Međunarodni je dan obitelji. Zagrlite svoje najdraže, zagrljaj neko što ništa, a tako puno znači. Do sutra, lijepi vam pozdrav.